Općina Vitez ove godine može se pohvaliti sa 32 učenika generacije. 28 ih je iz 5 osnovnih i 4 učenika generacije iz 2 srednje škole. Čelni ljudi općine Vitez, načelnik i predsjedatelj općinskog vijeća Advan Akelić i Tomislav Bošnjak-Matić za njih su priredili svečani prijem. Uputili su im iskrene čestitke i zaželjeli uspjeh i u nastavku školovanja, te ih nagradili prigodnim darovima. I evo za njih smo danas upriličili ovaj svečani prijem. Podijelili su im mali poklon bon, novčani poklon bon, skromni shodno ovom današnjem vremenu, današnjoj recesiji i evo u svakom slučaju knjigu kao vjernog prijatelja na njihovom putu. Dobro, eto unatoč tomu što ih je ove godine malo više nego inače, uspjeli ste osigurati nagradu. Pa evo, nikad nije puno učenika generacije i mi smo sretni što ih ima, da Bog da ima ih još više. I za takve stvari mislim da se trebamo uvijek potruditi i za njih imati i vremena i da ih primimo, a u svakom slučaju da nagradimo. Koliko toliko, ali od srca i za njihov trud i za njihov rad vrijedno pažnje. Po našim kriterijima, znači, svi učenici generacije dobivaju bez natječaja, bez konkursa stipendiju, tako da evo, sve dosadašnje godine smo imali tu praksu, nastavit ćemo jako Bog da ju buduće. Oni to zavređuju. Hercegovac Hars, Mješovita srednja škola Vitez. Harse, kakav je ovo dan za tebe i što planiraš? Pa svakako dan koji sam oduvijek čekao, trud je se isplatio, koji sam uložio već prethodne 4 godine. Pa i hvala općini na ovim nagradama koje će biti samo podstrijek u budućnosti meni na mom fakultetu i da što prije završim, ako Bog da, i da nađem sve posao. Šta ćeš studirati? Fakultet informacijskih tehnologija u Mostaru i Da, upisao sam, već sad samo čekam rezultate, vjerovatno to je primljeno. Ja se zovem Smaj Džanan, dolazim iz osnovne škole Dubravica Bukve. Želio bih da se zahvalim svim nastavnicima i direktoru naše škole na dugom radu. I ja sam presrećan što sam učenik generacije, ne znam šta da kažem. Šta si ti upisao? Ja sam upisao medresu. Elčin Pravim Paš. Ja sam Teja Krišto iz osnovne škole Bila. Želim da se zahvalim naravno našem ravnatelju, svim nastavnicima i svim djelatnicima naše škole. Sretna sam što sam učenik generacije, nadam se da ću tako nastaviti u srednjoj školi i upisala sam medicinsku školu. Ja sam Amina Mojezinović i išla sam u osnovnu školu Dubravica. Pa to mi je dosta značilo za upis dalje, za srednju školu. Puno mi je pomoglo. Šta si upisala? Prvu gimnaziju Zenica. Naviku o redovitom učenju koju su do sada stekli u svome školovanju ponijeće u nove obrazovne institucije, bilo da je riječ o srednjim školama ili fakultetima, a zanadati se kako će i šira društvena zajednica znati prepoznati njihovu marljivost, te ih i adekvatno nagraditi.